Jel nismo ovo već radili? U našem videu o Uskrsu je puno čokoladnih zečeva ozlijeđeno, pa to nećemo raditi ovaj put. Djedica mora ostati živ da bi dijelio poklone svakoga Božića kada se slavi kršćanski blagdan Kristovoga rođenja. To je blagdan Kristovoga rođenja, ali se ne sjećam da je u toj priči bio djed Božićnjak ili djed Mraz, ovisno gdje živite. On je poznat po donošenju poklona djeci, a najbliže tome u priči o Kristovom rođenju je trenutak kada sveta tri kralja donose darove u štalicu. Znači, djed Božićnjak nije dio jednog od najvećih kršćanskih blagdana. Zašto je onda toliko popularan? Zašto se priča o njemu pojavljuje baš u vrijeme Božića kada ga vidimo kao glavnu maskotu u brojnim filmovima i reklamama? Kako je djed Božićnjak nastao? Odakle dolazi ideja o njegovom donošenju darova dobroj djeci, o stanovanju na sjevernom polu i letenju na saonicama koje vuku sobovi? Ne znate? Ti znaš? Ja znam, šalim se, ne znam ja. Jel vi znate? Ne znate? Pa zato sam ja tu. Ja ću vam objasniti. Ja sam googlao zato da vi ne morate. Jel bi mi ovdje trebali udariti neko upozorenje za spoilere? Ok, nemojte da neko malo dijete čuje ovaj video ako vjeruje u djeda Božićnjaka. Upozoreni ste. Jel to bilo dovoljno ozbiljno? Počnimo. Smatra se kako se lik djeda Božićnjaka razvio iz 3 izvora. Onaj najstariji dolazi iz nordijske mitologije, a to je utjecaj ni manje ni više nego vrhovnoga boga Odina. Vjerovalo se kako u noći početka zimskog solsticija 21.12. Odin putuje nebom. On jaše na konju koji ima 8 nogu i određuje tko će biti uspješan, a tko neuspješan u nadolazećoj godini. Dakle, ovo su prvi utjecaji na ideju o čarobnom letanju noćnim nebom i prosuđivanje dobrih i loših. Drugi izvor je legenda o svetom Nikoli, popularnom svecu i biskupu iz 4. stoljeća koji je poznat po svojoj darežljivosti. Najpoznatija legenda o njemu je ona u kojoj je siromašnoj obitelji htio podariti veliku količinu novca. Kada je obitelj to odbila, sveti Nikola im je 3 noći za redom kroz prozor ubacivao po vrećicu zlatnika koju bi oni našli idućega jutra. Navodno postoji verzija priče u kojoj zlatnike ubacuje kroz dimnjak. Kako je svečav blagdan 6.12. i pada blizu Božića, te kako se dar 3 vrećica zlatnika počeo uspoređivati s darom što su ih mudraci ili sveta tri kralja donijeli Kristu, postupno se legenda o svetom Nikoli stopila s božićnom tradicijom. Treći izvor utjecaja na ideju o djedu Božićnjaku je tradicija koja se razvila u Nizozemskoj, a vezana je uz lika po imenu Sinterklaas. On se temelji na liku svetoga Nikole, ali je pretvoren u doslovnu fizičku figuru koja tradicionalno svake godine 6.12. posjećuje nizozemsku djecu. Djeca ostavljaju čizme ili tenisice uz kamin u nadi da će im Sinterklaas u njima ostaviti poklone. Tako se Sinterklaasa u nizozemskoj tradiciji od davnina prikazuje u crvenoj biskupskoj odjeći i ima dugačku bijelu bradu. Dakle, to su 3 izvora iz kojih je nastala ideja o djedu Božićnjaku, ali to nije kraj priče. I dalje se postavlja pitanje, kako se ta tradicija toliko razvila da je danas djed Božićnjak ikona božićnoga slavlja? Zašto je on toliko popularan praktički u cijelome svijetu i zašto se njegov današnji izgled razlikuje od izgleda svetoga Nikole iz kojega se očito razvio? Nastavimo dalje. Izgled, karakteristike i popularnost djeda Božićnjaka kakvoga danas poznajemo nastale su gdje drugdje nego u Sjedinjenim Američkim Državama. Znate da sve takve popularne potrošačke tradicije dolaze od tamo. Sve je započelo tijekom 17. stoljeća kada su nizozemski imigranti stigli u grad po imenu New Amsterdam, koji je ubrzo preimenovan u danas poznatiji New York City. Nizozemci tako donose sa sobom svoju tradiciju Sinterklaasa koji postaje amerikaniziran i mijenja ime u Santa Claus. Tijekom 1800-ih godina New York je oblikovao modernu božićnu tradiciju kakvu danas poznajemo i to zahvaljujući dvojici kreativaca. Prvi je bio Clement Clark Moore, profesor orijentalne i grčke književnosti koji je 1822. godine napisao pjesmu koju je nazvao A Visit from St. Nicholas ili Posjet svetoga Nikole. A ona je danas poznatija pod nazivom The Night Before Christmas, odnosno Noć uoči Božića. Moore je nadahnuće za pjesmu dobio na temelju ranije spomenutih izvora svetoga Nikole i nizozemskog Sinterklaasa te je stvorio modernu američku ideju Božića. U ovoj pjesmi nastaju temelji za prikaz djeda Božićnjaka kakvoga danas poznajemo.
Moore je nizozemskom Sinterklaasu dao nekoliko danas poznatih atributa. Obukao ga je u američko krzno, dao mu je lulu, te ga prikazao ne kao biskupa, nego kao veseloga vilenjaka. Na leđima je nosio košaru punu igračaka za djecu. Dodijelio mu je i saonice na kojima leti, a koje vuku 8 sobova od kojih je svaki dobio ime. Ovih 8 sobova je nastalo na temelju ranije spomenutog Odinovog konja koji je imao 8 nogu. Međutim, Moorova verzija djeda Božićnjaka i dalje nije izgledala poput onoga kakvoga danas poznajemo. On tada još uvijek nije imao svoje vilenjake i tvornicu igračaka na sjevernom polu, nije primao dječja pisma, niti je imao popis dobre i loše djece. Odakle su onda došle te karakteristike? Zasluge za te ideje pripadaju drugom njujorškom kreativcu, ilustratoru Thomasu Nestu. Godine 1862. jedan od najvećih američkih časopisa Harper's Weekly je angažirao Nesta da nacrta svoje božićne ilustracije. Nest je nadahnuće potražio upravo u Moorovoj pjesmi, te je koristeći se njegovim opisom djedu Božićnjaku dao vidljivi fizički oblik. Tako je uzeo Moorovog veselog vilenjaka i pretvorio ga u lik koji je viši i deblji, a dodao mu je i pravljenje popisa dobre i loše djece kao i ideju stanovanja na sjevernom polu. Ovaj Nestov prikaz djeda Božićnjaka se zatim nastavio razvijati kroz povijest, a vrhunac svoje popularnosti je dostigao u 20. stoljeću kroz agresivno korištenje njegovoga lika u dizajnu, reklamama, filmovima i televizijskom programu. I to je ukratko povijest o nastanku ideje djeda Božićnjaka ili djeda Mraza. Vjerujem kako ste ovo sve već znali, a ako niste, eto, možda smo vam ovim videom malo razjasnili stvari. Je li uopće šok što je ova tradicija kakvu danas poznajemo došla iz SAD-a? Ne bih rekao. Vidjeli smo to sa uskrsnim zecom, sa noći vještica i sada sa djedom Božićnjakom. Svi ti veliki običaji koji uključuju apsurdno pretjerano trošenje novca na poklone i ukrase dolaze naravno od tamo. Božić kao izvorni kršćanski blagdan svakako predstavlja slavlje, ali su ga Amerikanci, poznati po pretjerivanju, pretvorili u marketinški brend. Tradicija djeda Božićnjaka ima svoju dugu povijest. Kao ikona komercijalnog Božića, on simbolizira duh nesebičnosti, darivanja i uveseljavanja ne samo djece i mladih, nego ljudi svih dobi. Oni najmlađi vjeruju u njega kao mitološkog lika koji putuje nebom u svojoj čarobnoj kočiji koju vuku sobovi. Nema ništa loše u tome vjerovanju. Ono je odraz ljudske kreativne mašte i potrebe za čudom u ovome svijetu. Na kraju krajeva, jesu li odrasli išta drugčiji? Svatko od nas ima neka svoja uvjerenja i vjerovanja. Većina nas voli primiti poklon, bilo da si ga sami priuštimo ili nam ga netko drugi pokloni. Postoji nešto posebno u tom osjećaju pažnje. Jedina stvar na koju samo trebamo paziti u tom kontekstu je ne zaboraviti na skromnost i jednostavnost života. Dobro je ponekad se podsjetiti kako nam puno tih blještavih i primamljivih stvari koje mislimo da želimo zapravo uopće ne treba. Toliko od mene za sada, a svima koji ga slave u ime ekipe Tumača ovim putem želim sretan Božić. Do sljedećega videa, vidimo se.